Ovoga tjedna u Tips and Tricksima o tehničkim pregledima građevina govori inženjer građevinarstva i voditelj projekata Tomislav Bastašić. Pozdrav Tomislave, jel više volite gradilišta na obali ili na kontinentu? Pozdrav ekipa, draža su mi gradilišta na obali zbog ljepšeg vremena i bolje organizacije gradilišta jer su manje gužve iznad turističke sezone, ali isto tako ima svoju manu što u vrijeme turističke sezone od 1.6. do 15.9. se ne smije graditi. Za početak recite nam što je tehnički pregled građevine. Tehnički pregled građevine je pregled na kojem se treba ustanoviti da li je građevina spremna za izdavanje uporabne dozvole. Kao što na primjer auto ide na tehnički pregled da bi bio spreman za registraciju i vožnju. A zašto je on važan i što se njime utvrđuje? Tehnički pregled je važan da bi se utvrdilo da li je građevina izgrađena u skladu sa propisima, zakonima i standardima i između ostalog glavnom projektu i građevinskoj dozvoli. I po uspješno izvršenom tehničkom pregledu dobivamo uporabnu dozvolu s kojom kasnije investitor, korisnik zgrade, vlasnik stana, građevine, bilo čega, može na tržište nekretnina, može prodavati, može kupovati, ima u principu čiste papire. Tko provodi tehnički pregled, a tko sve mora biti prisutan? Tehnički pregled provodi komisija za tehnički pregled koju saziva predsjednik povjerenstva koji je najčešće iz ureda graditeljstva lokalnog, a članovi komisije su sva javnopravna tijela. Na tehničkom pregledu su obavezni sudjelovati investitor, projektant, izvođač i nadzor. A ti ljudi iz komisije, to su neki opasni ljudi ili? Komisija je najopasnija na svijetu, ovisno o zahtjevnosti projekta i općenito složenosti zahvata na objektu. A kako se najbolje pripremiti za tehnički pregled? Za tehnički pregled bitno je imati svu potrebnu dokumentaciju, dakle građevinsku dozvolu, glavni projekt, izvedbeni projekt, pisanu izjavu glavnog izvođača, završno izvješće nadzornog inženjera i sve ostale prateće dokumente kao što su atesti ugrađenih materijala i opreme. Koliko tehnički pregled u prosjeku traje i kako izgleda? Pa tehnički pregled u prosjeku traje za objekt nekakav koji je, ajmo reći, srednje složenosti, traje između sat i 3 sata vremena. Kod malo zahtjevnijih projekata tehnički pregled može trajati i po nekoliko dana. A recite nam što se najviše provjerava na tehničkom pregledu? Na tehničkom pregledu najviše se provjerava i ono što je zapravo najbitnije, požarni uvjeti prema požarnom elaboratu, odnosno elaboratu zaštite od požara za pojedinu zgradu, jer to je u konačnici i najbitnije kod izvedbe zgrade, pogotovo javne namjene, da u kasnijoj eksploataciji i korištenju ne bi došlo do potencijalnih žrtava, ne daj Bože, problema, požara i sličnog. I savjet za kraj? I savjet za kraj, nikako ne pomišljajte kupiti gotovu nekretninu bez uporabne dozvole, a ako ste investitor, nastojte da pripremite sve papire za tehnički pregled i da uspješno izvršite tehnički pregled gdje dobijete uporabnu dozvolu i da su svi radovi završeni.